Petar Raguš, dolazim iz Čapljine, imam 12 godina. Koliko dugo treniraš košarku i kako ti se čini ovaj turnir? Treniram oko 5 godina i ovaj turnir mi se čini super. Reci mi, kako si zadovoljan svojim igrom danas na turniru? Vrlo sam zadovoljan, iako sam imao neki propust, ali to ću popraviti treningom.